Best for Soil, kvaliteta komposta. Pozdrav, ja sam Jacques, istraživač sam na Fiblu. Istraživao sam kvalitetu komposta i njegovu primjenu više od 30 godina. Danas ću vam u ovom filmu pokazati kako jednostavnim metodama možete procijeniti kvalitetu komposta. Sve s ciljem da se utvrdi za koju primjenu se kompost može koristiti. Imam ovdje uzorak komposta. Vrlo je važno da je uzorak homogen, tako da predstavlja čitavu gomilu komposta. Stoga se uzorci moraju uzeti iz cijele gomile, a zatim temeljito izmiješati prije analize. Za karakterizaciju kvalitete komposta razmotrit ću dva čimbenika. Prvo, koristim jednostavna kemijska mjerenja za analizu parametara koji se mijenjaju tijekom procesa kompostiranja, kao što su pH vrijednost, slanost i različiti mineralni oblici dušika, odnosno amoni, nitrit i nitrat. Drugo, radim biotest pomoću biljaka, točnije potočarki, da vidim reakciju tih biljaka nakon što su došle u kontakt s kompostom. Za jednostavniju kemijsku analizu napravit ću dvije ekstrakcije. Prva je s vodom za mjerenje slanosti komposta. Druga ekstrakcija izvedena je uz pomoć kalcijevog klorida za mjerenje pH vrijednosti i količine mineralnog dušika, amonijaka, nitrita i nitrata u kompostu. U ovu tikvicu dodajem 500 ml vode. Zatim u tikvicu s vodom dodajem 50 g komposta. Zatim u drugu tikvicu dodajem 500 ml kalcijevog klorida, u ovu tikvicu dodajem i 50 g komposta. Tikvice dobro zatvaram prije nego što ću ih tresti jedan sat. Sad ću ove dvije boce s 50 g komposta tresti jedan sat u 500 ml vode ili u kalcijevom kloridu. pH vrijednost komposta mjeri se u ekstraktu kalcijevog klorida prije njegove filtracije. Općenito, pH vrijednost svježeg komposta varira između 8 i 8,5, a zrelog komposta između 7 i 7,5. Sad ću filtrirati ta dva ekstrakta za sljedeću analizu. U ekstraktu vode mjerit ću slanost. U ekstraktu kalcijevog klorida mjerit ću različite oblike mineralnog dušika, nitrita, nitrata i amonijaka. Filtracija će potrajati neko vrijeme, 1 do 2 sata, kako bi se dobilo dovoljno tekućine za analizu. Zbog toga morate započeti analizu ujutro da ne biste završili kasno u noć. Sada imam dovoljno vodenog ekstrakta i stoga mogu mjeriti njenu električnu vodljivost. To nam daje podatke o slanosti komposta. Sad imam i dovoljno ekstrakta kalcijevog klorida i nastavljam s mjerenjem nitrita, nitrata i amonijaka. Počet ću s analizom nitrita. Ovo je aparat za brzo određivanje nitrita. Vrlo je jednostavan i može se koristiti u terenskim uvjetima. Ispitna traka se umoči u ekstrakt i zatim umetne u uređaj. Nakon 15 sekundi, rezultat se prikazuje na ekranu.
U ovom ekstraktu nemamo uočljive količine nitrita. To je dobar znak. Nitrit je pokazatelj da su se u kompostu pojavila anaerobna stanja, što je nepoželjno. Analiza nitrata je nešto duža, treba joj 60 sekundi. Za nekoliko sekundi saznaću koliko nitrata ima u ekstraktu. Ova vrijednost može se koristiti za izračun sadržaja nitrata u 1 kg suhe tvari komposta. Analiza amonijaka je malo složenija. U malu epruvetu izlijem 5 ml ekstrakta. Zatim u čašu dodajem 10 kapi reagensa 1, te dodajem žlicu reagensa 2. Nakon tresenja, kako bih otopio reagens 2, ponovno koristim traku za test. Trajanje testa je duže, treba mu 8 minuta. Za biotest s biljkama koristit ću potočarku. Napravit ću dva različita testa s njom. Prvi test je otvoreni test. Koristim male plastične posude promjera 9 cm. U ovom testu potočarka će reagirati na direktan kontakt s kompostom. Drugi test je zatvoreni test. Za ovaj test koristit ću plastične staklenke. One će biti napunjene do pola kompostom, a zatim ću ih hermetički zatvoriti. Po tim uvjetima potočarka neće reagirati samo na kontakt s kompostom, već i na plinove koje kompost stvara, posebno ako još nije zreo. Stoga je drugi test vrlo osjetljiv, za razliku od prvoga. Ispitivani kompost uvijek se uspoređuje sa referentnim substratom. Ova referenca je tresetni substrat dopunjen mineralnim gnojivom kako bi se dobili stabilni odgovori tijekom vremena. Za otvoreni test, tri posude su napunjene kompostom kao i referentnim substratom. Time se osigurava kvaliteta i vjerodostojnost testa. Količina koja se koristi za zatvoreni test je 500 ml u staklenki s volumenom od 1 litre. Tada u svaku posudu dodajem otprilike 1 gram sjemenki potočarke. Sjeme ne važem, ali koristim kalibriranu žlicu. Sjeme raspoređujem po cijeloj površini posude. Za zatvoreni test dodajem 1 gram sjemenki potočarke. Važno je da se sjeme položi uz rub, jer ću u ovom testu izmjeriti duljinu korijena. U otvorenom testu izmjerit ću težinu biljaka, a u zatvorenom testu duljinu korijena. Rezultati se uvijek uspoređuju s onima referentnog substrata. To omogućava usporedbu rezultata ispitivanja koja su sprovedena u različitim trenucima u godini, po ljeti ili po zimi, iako uvjeti okoline nisu bili isti. Zatim kompostiram dovoljno komposta i hermetički zatvaram staklenke. Isto naravno vrijedi i za otvoreni test. Ono što je važno za ovaj test je da se posude prekriju plastikom do klijanja sjemena, što traje između 24 do 48 sati.
Inače se površina komposta može osušiti i sjeme neće klijati. To bi se onda moglo pogrešno protumačiti kao problem kvalitete komposta. Važno je ostaviti sve posude iz staklenke sa dovoljno svjetla, ali ne na izravnom suncu. Inače će se temperatura u staklenkama previše povisiti i biljke neće rasti, već će se skuhati. Ovo su biljke nakon 7 dana rasta. Kao što vidite, potočarka na referentnom substratu je vrlo dobro narasla. Suprotno tome, neki komposti poput ovog vrlo svježeg suzbijaju rast potočarke. Naprotiv, na mnogo zrelijem kompostu potočarka raste prilično dobro. Za ocjenu otvorenog testa mjerim težinu klica i režem ih na 1 cm iznad zemlje. U zatvorenom testu ovdje se vidi dobar rast korijena na referentnoj podlozi, dok je na nekim kompostnim substratima rast znatno manji. Ovaj test je stvarno osjetljiviji od otvorenog testa. Za procjenu mjerim prosječnu duljinu korijena. Tada izračunavam postotak duljine korijena u odnosu na duljinu na referentnom substratu. Za interpretaciju rezultata testova pronaći ćete referentne vrijednosti u informativnom listu Best for Soil o kvaliteti komposta. Ovaj je informativni list dostupan na web stranici Best for Soil.